Upoznajmo svoj grad da bismo ga više voljeli. Volonterski je projekt Centra tehničke kulture Rijeka namijenjen svim građanima, a provodi se na način da jedne subote mjesečno organiziraju se predavanja i obilasci povezani sa bogatom poviješću, tradicijom i kulturom Rijeke. Ideja za ovaj projekt je potekla iz toga što smo volontirajući sa djecom shvatili da djeca ne znaju, ako žive na Vežici, ne znaju šta je kozala, ne znaju šta je zamet. Ako žive na zametu, ako odu na Vežicu, zovu Nonića da dođe po njega. Tako smo imali slučajeve. Projekt započet prošle godine nastavlja se i u ovoj godini. I u ovoj godini planiramo niz obilazaka grada uz stručno vodstvo, zatim tematska predavanja te nekoliko izleta izvan grada. Nekakav tematski naglasak koji ćemo definirati ove godine je zapravo upoznavanje multikulturalnosti Rijeke, to jest želimo naše korisnike upoznati sa bogatstvima različitosti ljudi koji žive u našem gradu. Uz obilaske i izlete održat će se i niz predavanja o povijesnim ličnostima Rijeke. Prvo predavanje održat će se u subotu u Centru tehničke kulture, tema predavanja javne površine grada Rijeke. Ovaj projekt prošle godine proglašen najboljim europskim volonterskim projektom, a zahvaljujući njemu u prošloj godini svoj grad upoznalo više od 300 građana.